U današnje užurbano doba čini se da djeca i roditelji sve manje vremena provode zajedno i sve se više udaljavaju jedni od drugih. Veliku ulogu u očuvanju zajedništva mogla bi imati obiteljska molitva. U obitelji su svi članovi jedni drugima dar od Boga, a nebrojeno je mnogo molitava i pobožnosti koje obitelj može činiti zajedno. Obitelj može zajedno ići na misu, ispovijed, klanjanje, može svoje aktivnosti i poslove započinjati molitvom, činiti malene žrtve ili zajednički čitati Bibliju. Važno je biti svjestan da pronalaskom vremena za obiteljsku molitvu pokazujemo da nam je upravo obitelj na prvom mjestu. Voljeti se i pomagati se zajedno moliti, to je najbolji iskaz i naše ljubavi i služenja Bogu. Stoga dobro je uvesti poseban mjesečni molitveni susret u obitelji. Oni koji imaju iskustvo s molitvenim grupama imat će već neku predodžbu o tome, a za druge kojima bi se to moglo učiniti neobičnim ili kompliciranim, evo tumačenja što je to. Smisao mjesečnog molitvenog okupljanja unutar obitelji jest da se obitelj u molitvenom ozračju jača kao zajednica i dijeli važne stvari pred Bogom. Kroz tu molitvu članovi obitelji neće se samo obraćati Bogu, nego će se kroz razmjenu iskustava, misli i osjećanja međusobno bolje razumijevati, prihvaćati i pomagati. Za taj susret potrebno je odabrati mjesečni termin kad su svi članovi na okupu. Preporučljivo je da to bude nedjeljom ili navečer u danu kada su svi kod kuće i da traje barem pola sata. Potrebno je imati i plan molitava, određeni dnevni red. Evo i mogućega prijedloga za takav susret. Uvodna molitva. To neka bude odabrani psalam iz Biblije. Vrlo je lijep psalam 23, Gospodin je pastir moj. Razmjena pohvala. U ovom dijelu molitve svi članovi, počevši od najstarijega, pohvale neka dobra djela ili stvari drugih članova u obitelji. Na primjer, tata može pohvaliti mamu što se brinula za bolesnu baku ili sestra može pohvaliti svojega starijega brata koji joj je pomogao u učenju. Zahvaljujući za ono što smo primili jedni od drugih, prepoznajemo da smo u obitelji jedni drugima dar i pomoć. Traženje oprosta. Svjesni da svaki oprost dolazi od Boga, ponovno počevši od starijih prema mlađima, svatko bez prisile zamoli oproštenje od jednoga ili više članova za neka svoja nedjela. I u najskladnijim obiteljima dolazi do povremenih nesuglasica, a najlakše ih je razriješiti pred Bogom. Roditelji će tako djeci dati snažan primjer poniznosti i priznavanja pogrešaka. Dijeljenje životnih iskustava. Svaki član obitelji ukratko dijeli svoja iskustva, čime se najviše bavio protekloga mjeseca, gdje je najviše osjetio Božju pomoć i slično, završava tako da kaže osobnu nakanu za koju želi zajednički moliti. Odabir zadatka. Kao Božja djeca uvijek nastojimo izgrađivati vrline i dobre navike. Na mjesečnom molitvenom susretu članovi obitelji dogovore se oko vrline koju žele zajednički razvijati u sljedećem mjesecu. Strpljivost, blagost, umjerenost, razboritost. Odabrane molitve. Pred kraj susreta obitelj zajednički moli drage molitve iz molitvenika, krunicu Božjeg milosrđa, anđeo gospodnji, ili nešto treće? Blagoslov. Najprikladnije je da otac ili majka obitelji izreknu molitvu blagoslova, po mogućnosti vlastitim riječima, kako bi sve izrečeno u molitvi urodilo što većim plodom. Biće znakovito ako otac ili majka naprave i znak križa na čelu svoje djece. Završetak. Slava Ocu ili druga kratka molitva. Gospodine, pouči nas da vršimo Tvoju volju. Presveto srce Isusovo štiti naše obitelji. Mario, kraljice obitelji, pomozi nam biti svetom obitelji.
Nakon molitvenog susreta obitelj se ne mora odmah razići. Dobro će biti ako nakon molitve zajednički učine nešto zabavno. Pojedu slatki desert, odigraju društvenu igru ili nešto drugo u čemu će svi članovi uživati. Zaključak je jasan. Vrijeme za Boga, vrijeme je za obitelj obrnuto. Vrijeme koje dajemo obitelji, Bog posvećuje.